Prije 15 dana održan je štrajk upozorenja u svim srednjim školama sa područja Hercegovačko-neretvanskog kantona, koji nije dao nikakve rezultate. Uposlenici srednjih škola u ovom kantonu ponovo će održati štrajk upozorenja i tražiti ispunjenje ranije definisanih zahtjeva. To je isplata tužbi do kraja maja za 2013. godinu, zatim povišica plaće. Stavljena je tu i ova procedura oko prijema ljudi do 15.7. Eto sad se to ispostavilo da je 36. u međuvremenu i vraćanje porodiljnog na 100%. Predsjednik sindikata srednjih škola Hercegovačko-neretvanskog kantona po hrvatskom planu i programu Josip Milić kazao je kako nije da njihov zahtjev nije ispunjen, a da to vlada pravda činjenicom da nema novca. E pa da novca ima, ja to želim danas ovdje reći i argumentirati. 2010. godine otpočela su rezanja, pa nam je tako najprije smanjen topli obrok za pola, potom su nam smanjeni regres za pola, ukinut je prijevoz je isto tako smanjen za pola, ukinute su jubilarne nagrade, znači stalno se od 2010. nešto reže. Očekivali su, kaže Milić, da će vlada biti otvorena za dijalog i dogovor, međutim do toga nije došlo. Na naše pozive vlada je ostala potpuno gluha, nije uopće željela primiti sindikat, niti sjesti sa predstavnicima sindikata i razgovarati o našim zahtjevima. Čomić je istakla kako najveći problem u ovoj priči predstavlja to što se prosvjetni radnici primaju na određeno vrijeme. To su ljudi koji rade po 3, 5, 8 godina. U pitanju su ponekad pune norme, znači nije upitno da će oni postati tehnološki višak kako se vlada pravda, jel, da ih zbog toga ne želi primiti u stalni radni odnos. Na njihova radna mjesta tokom ljeta naprave se velike uštede. Znači novca sigurno ima, samo ga treba transparentnije potrošiti. Naredni štrajk upozorenja zakazan je za 29. maj, a bit će održan za vrijeme dva posljednja časa prve i druge smjene. Ukoliko se zahtjevi sindikata ne ispune do kraja ovog mjeseca, najavljuju zakonom predviđene radikalnije mjere te stupanje u generalni štrajk.